Svi su šutjeli, mediji su danima brujali, društvene mreže su gorjele od teorija zavjere, a navijači Hajduka s knedlom u grlu pratili svaki korak. Protekli tjedni donijeli su nezapamćen pritisak na Poljud. Špekuliralo se o ponudama, o nezadovoljstvu, o puknuću unutar slačionice i o tome može li momčad uopće izdržati ovaj teret do kraja sezone. Pitanja su se množila, a konkretnih odgovora nije bilo. Sve do ovog trenutka. Marko Livaja je napokon izašao u javnost, prekinuo šutnju i priznao grubu istinu o svemu što se događalo iza kulisa. Kada nosiš na leđima cijeli klub, kad si simbol nade milijunskog puka i čovjeku kojim ovisi raspoloženje cijelog grada, pritisak prelazi se granice normalnog. Livaja se proteklih tjedana suočio s kritikama, ozljedama, ali i ogromnim teretom očekivanja. Mnogi su počeli sumnjati i postavljati pitanje ima li sve ovo više smisla. U svom iskrenom istupu Marko je priznao da je bilo teških trenutaka u kojima je sve ovisilo o koncu. Otvorio je dušu o tome koliko je teško nositi se s konstantnim seciranjem svake njegove riječi i svakog poteza na terenu i izvan njega. No umjesto bijega od problema, odlučio je stati pred kamere i reći ono što su svi htjeli, ali strahovali čuli. A onda uslijedio trenutak istine koje je sve prelomio. Livaja je jasno i glasno poručio: bilo je teških dana, bilo je ponuda i razmišljanja, ali moja odluka je donesena. Svi oni koji su se nadali ili špekulirali o njegovom odlasku dobili su hladno tuš. Marko Livaja ostaje na Poljudu. Priznao je da ga nikakvi izazovi ni bogate ponude izvana ne mogu kupiti kad je u pitanju ljubav prema Hajduku i obveza prema navijačima koji žive za te klub. Poručio je da se pravi pobjednici i lideri vide tek kad je najteže, a ne kada teče med i mlijeko. Naglasio je da je slačionica složenija nego ikada prije i da je njegov jedini preostali cilj voditi Bile do kraja i ispuniti san cijele Dalmacije. Ova njegova izjava i odluka da ostanu u Splitu preko noći su smirile tenzije i vratili vjeru u slačionicu. Pritisak možda neće nestati preko noći, ali s Livajom na čelu borba dobiva potpuno novu dimenziju.